Dobar večer. Dobro nam došli na otvaranje naše prve virtualne izložbe u Zavičajni muzej Konavola pod nazivom Svjetlo Mratinih noći. Mi smo za vas pripremili prezentaciju svih konavolskih vezova koje imamo u našoj etnografskoj zbirci, svih poprsnica, svih rukava i svega ostaloga što imamo što su žene vezle konavolskim vezom. Ovu našu lijepu izložbu će večeras otvoriti načelnik Božo Lasić. Dobar večer svima. Nalazimo se u našem muzeju u Čilipima i večeras ćemo otvoriti jednu prekrasnu, predivnu izložbu koja u stvari na jedan način nam označava zbog čega muzeji i galerije u Konavle, zbog čega njih imamo, jer na jedan način nam našu tradiciju, našu povijest i našu opstojnost. I zato moramo biti zahvalni svim djelatnicima u muzejima i galerijama i što su ova nemila vremena odlučili se na ovako jednu važnu izložbu za sve nas Konavljane. Moram večeras izreći opet pohvale svim djelatnicima i djelatnicama muzeja i galerija koji su u ovim nemilim i teškim vremenima se odvažili napraviti ovakvu jednu izložbu. A poglavito što cijelo vrijeme ovo vrijeme korona krize, oni su na jedan način nas upoznavali o našom povijesti, našim korijenima i našom opstojnosti ovdje u Konavlima kroz blogove, pisanja itd. Isto tako se moram dotaknuti i napraviti jednu malu digresiju, ne samo muzeja i galerija Konavala, nego svih nas Konavljana koji smo se u ovim nemilim vremenima na jedan poseban način u onom humanom dijelu pokazali. Moram se sjetiti naših žena koje rade danas, večeras i sve ove dane u Domu umirovljenika pod jednim vrlo teškim uvjetima, ali na jedan poseban način da svi oni korisnici koji se nalaze u domu ne osjete ovo što se događa. I zato im jedno veliko hvala. Dakle, nemam nešto posebno reći, nego još jednom pohvaliti našu ravnateljicu, naše djelatnike za ovo što rade za nas, da jedan poseban način osjetimo na jedan poseban način ne osjetimo ovu krizu koja nas se događa. To je po meni, možemo usporediti sa vremenom rata. Neka me neko krivo ne razumije, ali uistinu se osjećam da to rečem, da je to jedno posebno herojsko vrijeme koje danas proživljavamo. Ja se svaki dan uvjeravam u tom da vi, moji dragi sumještani i vi, moji dragi prijatelji, davate jedan obol ovemu vremenu. I uvjeren sam da će doći vrijeme kad ćemo govoriti da je to bilo prije korone i poslije korone. I sa ponosom ćemo reći da smo izdržali ovo sve što smo mogli izdržati. Hvala vam. Hvala načelniče na ovim lijepim riječima. Stvarno je lijepo imati ovakvu podršku od osnivača. Mi smo baš jedan muzej koji uživa tu podršku i to što se vidi kroz sve ove naše programe koje uspijemo ostvariti. Ja bih se samo osvrnula sa 2-3 riječi na ovu našu izložbu, zbog čega smo mi nju otvorili, zbog čega se zove Svjetlo Mratinih noći. Ovo je zbirka konavolskih vezova, poprsnica i orukavlja i onoga što se vezlo u Konavlima, koja je isključivo dio etnografske zbirke Zavičajnog muzeja Konavala. Naime, Zavičajni muzej Konavala ima 2 zbirke, vezilačke udruge Cavtat jednu i ovu drugu etnografsku. Dakle, cijeli onaj konavolski vez koji se vezao u zbirci Jelke Miš će biti izložen nekom drugom prilikom. Ovo su originalni predmeti, poprsnica, orukavlja i nešto malo uporabnih predmeta koje su Konavolke 19. i 20. stoljeća vezle za svoje potrebe odijevanja i crkvenog ruha. Naše poprsnice i rukavi broje 300-tinjak primjeraka. Oni prezentiraju jednu razvojnu povijest konavolskog veza u Konavlima i poprilično su ogledni primjerak razvoja ovoga rukotvorstva koje je pod zaštitom Republike Hrvatske kao nematerijalno kulturno dobro. Nama svakako je
dragocjeno i nevjerojatno da je taj vez preživio Domovinski rat, da u paležu ove kuće je on uspio, zahvaljujući bivšoj kustosici i djelatnicima tadašnjim, ostati sačuvan u gustijeni muzeja i da se uspjelo nakon Domovinskog rata otkupiti još nekoliko tih starih primjeraka. Do 6. mjeseca izložba će biti otvorena u skladu s epidemiološkim mjerama. Na našoj web stranici bit će objavljeno radno vrijeme muzeja i lijepo vas svih skupa pozivam da uživate u ovim našim primjercima iz zbirke, poglavito zato što će oni biti pospremljeni nakon što izložba završi, jer nekoliko primjeraka ćemo ostaviti u stalnom postavu, a ostale zbog njihove osjetljivosti na svjetlost ćemo držati u pohrani. Tako će isto i izložba se moći pregledavati. Imat ćemo male baterijske lampe s kojima će posjetioci moći proći kroz izložbu kako svjetlo ne bi uništavalo vezove za vrijeme izlaganja. Veselimo se svima koji će nas doći posjetiti. Dakle, izložbu proglašavam otvorenom. Hvala. Dobar dan svima, moje ime je Marijana Čupić-Jovanovski, a danas ću vam u ime općine Konavle ukratko prezentirati projekt Parter, Europska mreža za participativno vrednovanje kulturne baštine. Na samom početku koristim priliku da zahvalimo muzejima i galerijama Konavala što su prepoznali ovaj projekt i uključili ga u predstojeću izložbu koja predstavlja upravo jedan od najvrijednijih primjera naše nematerijalne baštine, Konavolski vez. Ovaj projekt nije slučajno dio današnjeg otvaranja izložbe Konavolski vez jer se i sam veže za tu temu, a radi se o projektu participativnog vrednovanja materijalne i nematerijalne kulturne baštine u Konavlima. Neki su možda već i čuli za njega, a možda i sami sudjelovali u njegovoj provedbi. Projekt je sufinanciran sredstvima Europske unije i to u sklopu programa Europa za građane, čiji je cilj promicanje suradnje europskih zemalja u području aktivnog građanstva i zajedničke europske povijesti. U projekt je uključeno 7 partnera iz 6 europskih zemalja: Italije, Švedske, Francuske, Njemačke, Španjolske i Hrvatske. Općina Konavle u suradnji s muzejima i galerijama Konavala sudjeluje kao jedan od partnera uz gradove Parmu, koji je glavni partner, Linköping, Tur, Kassel, Denija, te tehničkog partnera organizaciju CERN. Cilj ovog projekta je preoblikovati valorizaciju kulturne baštine kroz proces koji se kreće od ozdo prema gore, dakle od građana, te time doprinijeti razvoju participativnog pristupa kulturnoj baštini, te promicati promišljanje i raspravu o zajedničkom europskom poimanju kulturne baštine. Upravo zbog toga projekt nosi naziv Parter, što je skraćeno za Participatory Heritage, odnosno participativna baština. Ovdje je bitno za naglasiti da iako je uloga kulturnih institucija ključna u valorizaciji i očuvanju kulturne baštine, ne smije se zanemariti činjenica da je kulturna baština u svojoj suštini zapravo društvena konstrukcija koja proizlazi upravo od ljudi i njihovog osjećaja pripadnosti određenoj zajednici. Stoga se i ovim projektom naglasak stavlja upravo na taj osjećaj, te se želi promicati takva aktivna uloga građana koji bi onda identificirali materijalnu i nematerijalnu baštinu svog kraja. Kad govorimo o glavnim aktivnostima projekta, projekt ima 2 fokusa. Prvi, koji je zapravo i najvažniji dio projekta, se odnosi na aktiviranje građana i prikupljanje njihovih doprinosa o tome što oni smatraju kulturnom baštinom u svojom zajednici. U konkretnom slučaju mi želimo saznati što građani Konavala smatraju identitetom Konavala, što je to što čini Konavle jedinstvenima i što bi oni htjeli sačuvati i prenijeti budućim generacijama. I ovdje smo poseban naglasak htjeli staviti na bogatu nematerijalnu baštinu koja nije uvijek zapisana i koja nije široko rasprostranjena i koja nije zapravo poznata svim naraštajima i svim pripadnicima lokalne zajednice. Tu prvenstveno mislimo na nekakve običaje, igre, pjevanja, tradicije, vještine ili nekakve zanate.
Drugi dio aktivnosti se odnosi na razmjenu iskustava o očuvanju i promicanju materijalne i nematerijalne baštine u pojedinim regijama kroz ova dva transnacionalna seminara te prezentiranjem podataka prikupljenih na terenu. Ovaj projekt traje već više od godinu dana, te su oba transnacionalna seminara održana. Jedan u studenom prošle godine je održan u Švedskoj u Šopingu, a drugi je održan u veljači ove godine u Turu. Iako su oba dva seminara završena, s prikupljanjem doprinosa građana nastavljamo do kraja projekta, točnije do lipnja 2021. godine. U svrhu objedinjavanja prikupljenih rezultata kreirana je interaktivna online platforma na kojom će biti dostupni svi doprinosi u svim regijama koje sudjeluju u ovom projektu. Nakon što se skupi određeni broj doprinosa u svakoj zemlji, održat će se lokalni događaj kako bi se prezentirala ta platforma i kreirane lokalne virtualne karte kulturne baštine koje će biti predstavljene na završnoj konferenciji projekta. Malo više informacija o tome kako se može sudjelovati u projektu. Dakle, svi mogu sudjelovati u projektu i dati svoj doprinos kroz ispunjavanje kratkog upitnika u kojem će opisati neki primjer kulturne baštine u Konavlima koji im je važan i kojeg bi htjeli sačuvati i unijeti u ovu virtualnu mapu. Upitnik je unificiran te se isti provodi u svim regijama koje su dio projekta. Možete dodavati slike, videozapise ili snimke kako biste ilustrirali svoj prijedlog. Kako bi uspjeli dobiti što reprezentativniji pregled konavoljske baštine, u projekt želimo uključiti i mlade i stare, građane aktivne u raznim grupama, udrugama, građane koji rade u javnim institucijama, te u principu sve one koji su zainteresirani. Upitnik se nalazi na službenoj stranici projekta www.parter.eu, te cilj upitnika je prikupljanje podataka o tome što građani smatraju kulturnom baštinom Konavala, kako bi se onda kreirao jedan inventar baštine koji će na jednom mjestu objediniti i učiniti taj inventar dostupan svima. Prilikom tog popunjavanja upitnika razmislite o tome što Konavle čini jedinstvenim, u čemu vi vidite vrijednost, te što biste vi htjeli sačuvati za buduće generacije. Ovdje možete vidjeti kako taj upitnik izgleda. On je u online formatu te se nalazi na web stranici projekta. Vi za svoj primjer možete istaknuti u čemu vidite njegovu važnost, možete označiti i kategoriju koju biste ga svrstali, lokaciju, možete dodavati fotografije, zapise i svi doprinosi mogu ostati anonimni, a ako želite kraj svog prijedloga možete staviti i svoje ime oznakom u kućice u upitniku. Evo, nakon što date svoj doprinos, posjetite našu platformu na kojom su objavljeni i svi dosad prikupljeni doprinosi. Dakle, ako vas zanima što su dosad sve stanovnici Konavala istaknuli kao materijalnu i nematerijalnu kulturnu baštinu Konavala, ovdje na stranici možete vidjeti. Također, ako vas zanimaju primjeri kulturne baštine iz drugih zemalja koje su također uključene u projekt, to također isto možete vidjeti ovdje na platformi. Što se tiče dosad prikupljenih doprinosa, u općini Konavle dosad ih je prikupljeno 64. Kao što se može vidjeti ovdje iz grafikona, građani su imali mogućnost naznačiti jednu ili više kategorija koje se mogu primijeniti na njihove primjere, što su po broju označenih kategorija uglavnom i činili. Ono što je pozitivno za raznolikost mape je to što imamo otprilike podjednako primjera materijalne i nematerijalne baštine. Što se tiče materijalne baštine, građani su, što se na neki način moglo i očekivati, istaknuli najviše primjera građevina i spomenika, zatim mjesta i puteva te prirodne baštine. Od nematerijalne baštine najviše su se pojavljivali primjeri s obilježjem blagdana i proslava, zatim priča i vjerovanja, rukotvorina i tradicionalnih zanata. Kad detaljnije analiziramo ove prikupljene doprinose, možemo vidjeti da su najaktivniji bili građani srednje životne dobi i oni stariji od 60, dok su najmanje aktivni bili mladi, te se nadamo da ćemo i ovom prezentacijom na neki način utjecati na to, te da će se što veći broj mladih uključiti u ovaj projekt. Najviše građana koji su dali svoje doprinose do sad žive na području Cavtata i Grudne, međutim imamo tu i puno doprinosa iz ostalih mjesta, tako da je zaista zastupljeno veliko područje Konavala.
Ovi doprinosi koji su do sad uneseni u platformu najviše se nalaze na području Konavala, što je bilo i za očekivati jer je veliki broj nematerijalne kulturne baštine karakterističan za cijele Konavle, te ga je nemoguće vezati samo za jedno mjesto. Međutim, imamo tu i brojna druga mjesta, Pridvorje, Dunave, Vitaljina, Čilip i Dubravka, Močić, te veliki broj ostalih mjesta. Ovim kratkim pregledom dosad prikupljenih doprinosa završit ćemo prezentaciju, te još jednom pozvati sve one koji se još nisu uključili u projekt da to svakako naprave, da nam pošalju svoje doprinose klikom na ovu poveznicu. Na taj način ćemo na jednom mjestu prikazati raznoliku i bogatu mapu kulturne baštine Konavala koja prikazuje upravo ono što sami pripadnici lokalne zajednice smatraju identitetom i baštinom Konavala. Hvala svima na slušanju i zainteresiranosti. Još jednom zahvaljujemo muzejima i galerijama Konavala što su prepoznali ovaj projekt, te pozivamo sve da uživo posjete izložbu koja predstavlja upravo jedno od najvrijednijih primjera naše nematerijalne baštine, Konavolski vez.